dakle, upućen je bivši ministar Tomislav Tolušić, po svemu sudeći i još jedan dužnosnik iz ministarstva poljoprivrede, i to po nalogu Ureda europskog tužitelja. Prije svega, kako komentirate, je li to za vas očekivano? Ovako, Špic, papak, Tole je nokautirao ideju o novom Plenkovićevom HDZ-u. Zašto? Zato što je apsolutno jasno da svatko ko je otišao iz Plenkovićeve vlade je Markov trg zamijenio Remetinca. To je gotovo bez iznimke. I to pokazuje zapravo da će Andrej Plenković konačno morati preuzeti odgovornost za suludo biranje suradnika. Jer nije da nismo upozoravali, nije da nismo o tome govorili, i ja sam govorio upravo o tome i o bojazni ne samo na koruptivna djela, moguća koruptivna djela u sferi poljoprivrede, već i da ćemo zbog lošeg gospodaranja europskim novcem, netransparentnog trošenja, taj isti morati vratiti. Znamo da je Tolušić ispitan prošloga tjedna u aferi koja je nevezana uz ovo danas uhićenje. Znamo da je ispitan ne procesuiran, što očekujete od toga? To ćemo vidjeti, dakle ne mogu komentirati istrage koje su u tijeku, ali očito ono što sam vam rekao, dakle za ministra Tolušića neđe se više mogućih afera, repove koje vuče očito su malo i duži od Hrvatske, ali sežu sve do Brisela. Odnosno netransparentno, neodgovorno, a možda i koruptivno gospodarenje europskim novcem je u pitanju. Vidimo da je praktički visoki dužnosnik uključen zbog malverzacije trošenja europskog novca. Kako to sliku šalje na van u Hrvatskoj kada jedan bivši ministar bude uključen zbog jedna malica van? Pa ja bih to promatrao široj slici, nije to samo stvar jednog ministra, to je slika jedne čitave vlade, čitave vladajuće stranke, jer čini se da je korupcija u HDZ-ovom DNK-u, da jednostavno je to nedjeljivo i oni mitovi o novom HDZ-u, o poštenju i slično, očito ne stoje.